Faris Gavranović ove godine prvi put će da izađe na izbore. Smatra da je važno da mladi ljudi počnu da razmišljaju o situaciji u našem društvu. Ističe da većina mladih nije zadovoljna trenutnim stanjem te se nadaju pozitivnim promjenama koje će istaknuti ljepote države Bosne i Hercegovine. Napunio sam 18 godina, tako da veoma sam uzbuđen što ću moći ja sam da odlučujem ko će zapravo voditi, eto možemo reći, moj grad, možda čak i državu kasnije, da ja mogu biti taj neko ko će odlučivati za bolje sutra, da će možda ne samo ja, nego i druga omladina, da ćemo izlaziti na izbori i pokušati pomoći državi i ostalim ljudima u ovoj državi. Od izbora do izbora sve manje građana Bosne i Hercegovine glasa, a prema podacima u posljednjih 5 izbornih ciklusa izlaznost mladih do 30 godina je oko 50%, iako čine petinu biračkog tijela. Na svjetski dan izbora Gradska izborna komisija Tuzla je u saradnji sa gradom Tuzla i gimnazijom Meša Selimović odlučila da mladima približi cjelokupni izborni proces. Od imenovanja Centralne izborne komisije, članova gradskih izbornih komisija, imenovanja biračkih odbora, imenovanja mobilnih timova, kao i drugih poslova i zadataka koji su u nadležnosti kako Centralne izborne komisije, tako i Gradske izborne komisije. Na ovaj način želimo obilježiti svjetski dan izbora. Sa mladim ljudima danas je razgovarala i predsjedavajuća Gradskog vijeća Tuzla Nataša Perić, koja je govorila o ulozi Gradskog vijeća, ali i funkcionisanju lokalnih zajednica. Mi živimo u zemlji u kojoj je jako izražena jedna ekonomska nepovoljna situacija, zatim izražena je korupcija. Iz tog razloga svjedoci smo svaki dan da mladi ljudi odlaze iz ove zemlje. Mi ćemo danas pokušati, ako uspijemo, to je jedan veliki uspjeh, da naše učenike na neki način uvjerimo da trebaju da glasaju, da izađu na izbore, da svoju sudbinu uzmu u svoje ruke. Osim komplikovanog izbornog sistema u Bosni i Hercegovini, zvanična istraživanja pokazuju da je povjerenje mladih u izborni proces na niskom nivou. Tek 9% mladih smatra kako su izbori regularni. Pasivnost mladih je nešto o čemu treba više razgovarati, ali istraživati, te u konačnici važno je podsticati mlade da glasaju, istaknuto je danas.